to. Mi smo ostavili 6 kola već za nas, sve probleme koji su ostali smo iza nas. Razmišljamo samo o Željezničaru i fokusu na toj utakmici koja nam predstoji sutra. Nova utakmica, nova šansa. Želimo da vjerujemo u pobjedu, nadamo se, učinit ćemo sve kako bi sutra pobjedili tu utakmicu. Gostovanje na Bilnom polju nikad i nikom nije bilo lagano, pa tako neće biti sutra ni Željezničaru. Mogu da kažem na svih kolega i svoje lično ime da ćemo učiniti sve kako bi gospodinu Petroviću tebi sutra zakočali.